vide Davitija u Novom Jelkovcu vozi svoju neregistriranu Ford Fiesta. Iz potpuno pogrešne odluke je odlučio pobjeći. Sad mu prijeti do 5 godine kazne zatvora. Zabio se u jedno policijsko vozilo i lakše ozlijedio dva policajca. Jurio kroz naselje i nastavio ignorirati sve zapovjedi da stane. Jedina sreća u toj potjeri bila je ta što pri prolasku ulicama nije udario nekog od pješaka. Na kraju je izgubio kontrolu nad autom. Sletio je s ceste i udario u prometni znak. Strašno je to što si napravio. Najviše nam je u svemu žao njegove majke, kažu nam susjedi. Dobili smo snimku na kojoj strani radnici splitske građevinske tvrtke kliču HDZ na poticaj snimatelja dok im se dijele kroasani. To je novo glasačko tijelo, smije se čitatelj koji nam je poslao video. Dok on tvrdi da je to voditeljevo maslo, iz tvrtke se ograđuju, upoznati smo s tim. Netko se ružno našalio i sugerirao im što da uzvikuju. Uz sve navedeno, još je čokoladama koje je muška osoba dijelila istekao rok trajanja, kažu iz splitske tvrtke. Kaštelani su i ove godine na kraju 211. međunarodne krnjevalske povorke zapalili krnju. Krnju su predstavljali Aleksandar Vučić i Vladimir Putin. Predsjednici su sjedili na magarcima s bijesnim izrazima lica. Uz prigodni program se pročitala presuda krnji te tako izvršila kazna. Zbog svega su zavrili mediji u Srbiji. Sramotna manifestacija, jezivo, skandal u Hrvatskoj. Samo su neki od naslova vodećih srbijanskih portala.